Najuspješnijim istarskim poduzetnicima danas je u Grand Hotelu Brioni dodijeljena plaketa Zlatna kuna. Ova se plaketa dodjeljuje u tri kategorije, a koje tvrtke su je dobile ove godine doznajte u narednim minutama. U kategoriji velikih trgovačkih društava Zlatna kuna otišla je u Umaški Hempel. U kategoriji malih trgovačkih društava najbolji je Akvarijum Pula, dok je u kategoriji srednjih trgovačkih društava značajno priznanje dobio Cenosco Croatia. Ovo je velika čast je za firmu. Tvrtka postoji već 16 godina u Hrvatskoj. Inače je headquarters je u Hagu, Nizozemskoj, tako da je ovo velika čast. Dodjela Zlatne kune bila je samo dio današnje svečane sjednice istarskog ogranka Hrvatske gospodarske komore. Želimo zapravo što više osvijestiti da je javni sektor ovdje da osluškuje potrebe gospodarstva i radi planiranja poslovnog okruženja, kako će biti na područjima lokalnih jedinica, gradova, županije, svih onih drugih instrumenata kojima se može poboljšati poslovna klima, privući nove poduzetnike, zadržati postojeće zadovoljnima, zapošljavanje i sve ostalo. I u tom smislu danas ćemo najaviti i potpisivanje sporazuma sa gradovima i županijom vezano za zadaću zastupanja gospodarstva u tom pravcu. Prisutnima na skupu obratio se prvi čovjek Istarske županije. Uvijek smo u Istarskoj županiji promovirali suradnju javnog i privatnog sektora, odnosno privatnog i javnog, jer jedino taj način, u toj sinergiji, ali jedino na način suradnje svih razina vlasti, od državne, regionalne pa do lokalne, možemo i dalje biti uspješni, rekao bih, perjanica i lokomotiva razvoja Republike Hrvatske. Na sjednici je bilo govora i o uvođenju eura u Hrvatsku, dok je u uvodnom dijelu održano predstavljanje od Arena Turista do Arena Hospitality Grupe. Budući jedna od najvećih hotelskih tvrtka u ovom dijelu Južne Istre, kako u Puli i u Medulin, htjeli smo u stvari proći kroz jedan vremeplov razvoja i gdje se ona danas nalazi. Budući smo možda jedna od rijetkih hrvatskih hotelskih tvrtki koja posluje izvan granica, možda da podsjetimo naše kolege, naše gospodarstvenike kako se i turizam razvija izvan granice. Čestitke najuspješnijim istarskim poduzetnicima u ime gradonačelnika Pule uputila je njegova zamjenica Ivona Močenić.